Rado vas sve pozdravljam. I glavni je razlog što smo zajedno, što ćemo slaviti sveta otajstva. Sve drugo je sporedno. Pogotovo jesmo ozračju duhovne obnove naših krizmenika koje će Duh Sveti pomazati u subotu i postat će punoljetni kršćani. Ja postavljam pitanje, mi smo svi krizmani, jesmo li mi punoljetni kršćanski? Jesmo li mi zreli kršćani? Danas nam Isus govori na posljednjoj večeri kako On je primjer apostolima. Dakle, primjer. Pa kaže, primjer sam vam svoj dao. Oprao sam vam noge. Znate vi da su naše noge uvijek prljave. Koliko god i pere. A time Isus rekao, ja sam sad oprao vašu prljavštinu. Ja sam uzeo na sebe to što je prljavo na vama. Ali sam vam primjer dao da i vi nekome onu prljavštinu skidate. Da činite ljudima nešto. Dakle, zato kršćani trebaju biti odgojeni, ne uzgojeni. Uzgajaju se pilići. A kršćani se odgajaju po Isusu Kristu. Dakle, Isus nas uči da činimo nešto, da svjedoči. Dragi prijatelji, crkva nam je na izdisaju. Slušate vi to? Mi smo na duhovnom izdisaju. Mi smo na respiratoru. To ne kaže bilo tko. To kaže Papa Benedikt XVI i moli nas za navještanje evanđelja. Pa kaže, apostoli su izabrali između njih đakone da oni služe ko stolova, meću čaše i vilice, a vi navještajte kraljestvo Božje. Dakle, apostola nema puno. Svećenicima je dato da navještaju i da svjedoče. Bićete mi svjedoci do nakraj zemlje. Pitanje je moje, svakome od nas, jesam li ja svjedok? Ali vjere Isusa Krista? Ili sam tu slučaj? Zato, dragi prijatelji, prije ove svete mi se malo se ispitajmo. Jesmo li dobri ljudi? Jesmo li mi svjedoci kao majka Terezija? Jesmo li mi svjedoci kao Maksimilijan Kolbe? Jesmo li mi svjedoci kao župnik Arški? Ja sebi postavljam pitanje, Marko, ti si od Arsa daleko, ko nebo od zemlje. A svećenik si. Bio sam tamo, gladio onu njegovu bistu i tako na tome ostalo. Župnik Arški dolazi u župu gdje niko ne ide na misu, na najgoru župu u Francuskoj. A bio je najlošiji đak na teologiji. I vidio je teolog, neće moći biti previše propovjedat, neće ići. On kaže, ja idem postiti. Pa kaže ono malo, a danas ćemo čuti, da Isus put, istina i život koji ga je doveo, pokazao mu Ars. Niko ne zna di je Ars. Ti si meni pokazao put u Ars, a ja ću tebi pokazati put u nebo. E, dragi prijatelji, to je danas način razmišljanja. Kome ja pokazujem put u nebo? Bože, pomozi nam da ova misna žrtva i mi ovdje koji smo se okupili pomognemo nekome da dođe u nebo. Prvo ja. To je bit. Sve je ovo sporedno. Vidjet ćete kasnije kako mi na sporednim stvarima gradimo nešto što te sporedne glavnu stvar zasjeni i zamrači. Ja sam sagriješio, vjerujem puno. Nadam se da vi niste baš tako sveti, da ste i vi sagriješili, pa sad se pokajemo za naše grijehe.
mi smo ovdje se našli kao vjernici, oni koji vjeruju u Isusa Krista, i mislimo da je to s nama sve gotovo. Mi vjerujemo i falje ništa. Znate, mi imamo danas jednu poplavu seminara, duhovnih obnova, gdje ljudi odlaze pa se vraćaju, pa kažu sad su oni jaki u vjeri. A Benedikt XVI kaže, slušajte, crkva je iscrpila sve mogućnosti obnove. Dakle, ni seminari, ništa ne vrijedi. Nego ostaje jedino križ i mučeništvo. E, dragi moji prijatelji, ovo je teška riječ. A ja je govorim, kao što Benedikt kaže, to ću vam citirati, kako on ima istančan smisao za humor imao, Benedikt Papa. Humor je, kaže, jako važan u kršćanju. Da se smiješ, da pričaš kakve šale, da malo opušteno živiš, da nisi na pamet, da te ne pumpaju samo političari, da oni samo tebi ne govore šta ćeš jesti, šta ćeš piti i koliko to košta. I kaže, on je kao kardinal Ratzinger u Minhenu sa zadovoljstvom primio nagradu nazvanu po komičaru Karlu Valentinu. Jer je u zahvalnom govoru posjetio na tvrdnju svetoga Pavla, mi ludi poradi Krista. Eto ti. Pavel kaže, mi nismo normalni. Mi smo ludi, ali radi Krista. Smiju nam se, smiju se onima na trgu koji mole. Oni su ludi, ali radi Krista. A oni kojim se smiju, država plaća. Iz našeg para. Mi plaćamo te civilne udruge da se smiju moliteljima. I onda dalje papa kaže, zapravo kardinal, u zahvalnom govoru, ističući da je on, spominje kako u starim dvorovima bila dvorska luda, često puta jedina koja je mogla priuštiti luksuz istine. Jedina ta luda je govorila istinu šta se na dvoru događa. Zamislite vi. Ona je sve bila laž. Ona je sve bilo uljepšavanje. Ona je dotjerivanje. Ko jučer ona je kralj? Pa to je parada. Neko mi došao. Plače mi jedna žena. Pa velečasni, šta je to? To je folklor. Ne daj Bože, a ima ga i u crkvi. Vanjština, vanjština, vanjštine. A mi hoćemo danas pokazati Isusa koji kaže, ja sam put, istina i život, nigdje folklora. Ima li na križnom putu folklora? Nema. Ima li na Božjem grobu? Ne, nema. Nema svijeća na Božjem grobu. Nema nikoga. Svi pobjegli. E, to je taj Isus. To je to lud radi Krista. A onda kaže, ako netko na mom mjestu mora govoriti istinu, ja sam sretan što sada sam primljen u društvo i povlasticu imam ove lude. Tko će govoriti istinu, ne bi moralo, morao bi biti malo klaun. Pa ja ću biti danas malo klaun među vama, vjerujte, jer želim nešto reći. Zasigurno bi trebalo biti drugačije da nisi klaun. Ne smiješ reći istinu. Ne govoriš, šutiš o njoj. I kada Benedikt kaže, on uzima ime svetog Benedikta. Zašto uzima? Jer je sveti Benedikt, svetog, dakle ime Benedikta, Benedikt je obnovio Europu. I sad ta Europa kaže, u našem ustavu nema da su kršćani temelj Europe.
E, ima, onda je oružje temelj. Pazite vi, mi u startu i mi iz te Europe primamo pare. I u tu Europu mi uplaćujemo pare. Slušajte me, mi uplaćujemo pare tamo gdje nema kršćana. Gledam ovih dana, kaže da će sa jednom 5-6 godina u Hrvatskoj biti 400 tisuća stranih radnika koji će ovdje živjeti. Bože moj, ja se strahom to izgovaram, ali je to istina. I zato pozdravljam onu mamu koja ljulja dijete u kolicima. I pozdravljam sve ove mame koje vani i vas koje ste trudne. Ne dajte da bude 600 tisuća radnika, stranaca u ovoj lijepoj našoj. Zašto ima? Naši su ljudi otišli iz ratni sa dvoje, troje djece. Ja sam susreo jednoga u Tibingenu. Osmero djece ima čovjek i on i žena, njih destero, kaže ne moram ništa raditi, imam toliki doplatak da mogu živjeti. I neću se nikad vratiti. Ja ga molio, kleklo pred njega, ma vrati se, skup ćemo mi para, ne trebaju vaše pare, ja sam nezadovoljan, u zraku gore nešto smrdi. E to je istina, to. Isus kaže, ja sam put istina, Toma, ne znaš kud odaš. Ja sam, ali moj put je drugačiji od puteva svijeta. Zato svećenik ne pokazuje put u restoran. Ne svećenik, kako kaže ovdje, oslobodite svećenika. Biskup Đurovi dana kaže, u Baranji je bilo nekad 19 svećenika. Sad ima 9 i to je previše. Nema ljudi. Baranja naša, Krušnica naša, sva gori od klasova i cvijeća uljane repice, prazna. E to je istina. To je teška istina. Vidite, mi stojimo negdje kao kršćani, ukopali smo se ko neki u zemlju, joj, pa se pro dobro je ovo, dobro je ovo. Dakle, Papa Benedikt otkriva što trebamo raditi. A onda, uz našeg Boga ima svašta u nas. Kaže sestra Sveta Terezija Avilska, samo je Bog dovoljan. Ponovit ću još jedan put. Za nas je, kršćane, samo Bog dovoljan. A mi sad probajmo vidjeti što to uz tog Boga koji je dovoljan ja još imam. Često puta mi, kada hoćemo pričati o svojoj djeci, kako studiraju, pa kažemo sve petice. A znate li da je onaj mali, teška je to istina, pobio one učenike u Srbiji, u Beogradu, glavnom gradu, kaže da je dobio jedinicu iz povijesti i zato je pobio. Ja vas molim, dragi roditelji, nemojte se hvaliti što vam dijete ima petice, nego se hvalite ako mali posti, ako je momak, ako drži bračnu čistoću, predbračnu, ako je momak da dolazi ovdje na prvi petak na ispovijedi, da obavlja 9 prvi petak. Hvalite se ako je mali, poštuje vas, klekne pred oca i kaže, ti si moj otac, tebe slušam, a onda slušam i nebeskog oca. Mi sudjelujemo u ukidanju crkve s takvim načinom. Ja isto kao svećenik u tome sudjelujem. Nažalost, samo Bog je dovoljan. Kaže ova jedna krasna sestra Lucija iz Samobora, koju sam ja bio dugo suradnik u njeznom odlasku u Španjolsku, pitala jednu časnu kad je dolazila tamo, što da ponesem sa sobom u samostan? Slušajte ovo. Ništa što bi te udaljavalo od Boga. A moj Isus, kaže ona meni, toliko uspomena imam, pa ponela bi nešto, ništa. Ti dođi, ti ćeš biti u samostanu. Ona kaže, ponela je sličicu od prve pričasti, a onda je to rekla, mami, nosi to kući. Ajmo mi sad sebe gledat, gdje smo mi od ovoga?
Koliko je toga što meni smeta da budem baš ono kršćanin originala? Znate kakav, ono kad se ujutru ustanem, ja neću reći vi, pa budem sav raščupan, ovdje ne vidim dobro, pidžama se zgužvala na meni, jorgan vamo, gde ka tamo, e to ja sam, to sam ja original. A kad se ja sredim, našminkam, ne šminkam se, ali e onda ja nisam više original, ja sam sebe namjestio da vi vidite vil velečasnoga, što se počeš. Nemoj to reći, nego vidi velečasnoga, kako živi kršćanski. Vidi Ivana Arško kako živi kršćanski. Vidi njega kako posti i onda su ljudi rekli, pa idemo i mi postiti. Vidi Stepinca kako je ponižen, vidi ga kako piše pisma svoje svećenicima, šalju i krinušom, kradom, da oni dobiju informaciju da je on potiče, ostanite vjerni Isusu. Vjerujte da je samo Bog dovoljan, a nama ima mnogo što šta još što nam treba. Danas se može reći da je crkva naša stvarno na nekom stupnju izdisaja. Ovaj jedan Srbin je jako dobro ocrtao zašto je to tako kod njih. Psihijatar kaže on da je naše društvo zapušteno. Eto ti. Znate, vi vidite nekad, ja šetam pa vidim kuća, u njoj ne stanuje niko 10 godina, roletne se objesile, stakla polupana, vrat kapi otvorena, obraslo, djeca i šarava, krov falice, e to sam ja kad ne valja. Zapušteni smo mi Hrvati duhovno. Zašto? Jer mi volimo više folklor. Reći ću vam, jedna curica koja se pričestila ne ove godine, nego jedne godine mi je rekla, znate velečasni, pazite dijete kako razmišlja. Nas jako puno košta prva pričest. Kaže, kako ja to, kako to? Jer ću ja svaku pričest mora toliko platiti kao prvu pričest. Kako? Mama frizuru napravila. Ja, tata novo odijelo, stolovi novi, stoljnjaci, kuću okrečili. Iznutra majstro je bili mjesec dana. Došla u crkvu, ovdje stali u povorku. Ja sad se pitam, jesam li se ja pričestila kad je mama napravila frizuru? Slušajte. Jesam li se ja pričestila kad sam stajala u biloj haljini? Jesam li se ja pričestila kad sam se pričestila? Jesam li ja pričestila kad sam ovdje restirala mama plješće? Jesam li se ja pričestila onda kad je nas to bilo na ručku hotelu? Pita dijete. Ja njoj kažem, ti se uopće nisi pričestila. Znaš kada ćeš se pričestiti? Kad dođeš onim pantolama, hlačicama svojim domaćim, gdje igraš nogome, dođeš i zineš. Isuse primam te. To je pričest. Mi moramo sve ovo skinuti. Sve te paradne, sve te folklorne večeri, sva ta čudesa i reći djetetu, pričeste središte. Ništa od ovog nema. Ja sam se pričestio u tuđim tenisicama. Još bile poderane. A onda sam mama mi kupila 5-6 krušaka pa sam pojeo. To je bila nagrada. Ja sam se stvarno pričestio. Ja nisam ništa vidio osim Isusa. Dakle, mi stvaramo već kod djece takav ambijent da oni ne vide Isusa. Sve smo mi to nakitili, sve uredili, sve dotjerali. Evo nas, recimo ja kao svećenik bi trebao prije mise jučer biti na nekoj probi kod nekoga da vidi kakav sam ja čovjek, pa da onda vama propovijeda. Inače, ne vrede. Nisam svjedok. Pjevači bi isto tako trebali jedan dan prije probati. Kakvi su ljudi? Ne kakvi su pjevači. Ne, ne, to ne zanima Boga. Boga zanima kakav sam ja kršćan. Ne kako ja pjevam. Budite uvjereni, to Bogu nije važno. Bogu je važno kako ja živim kršćanski. Ministranti bi morali prije
ministriranja stati negdje pred roditelj, da roditelj vide kakva su to djeca, kako uče u školi, kako poštuju. I onda doći ovdje da budu na mis. Znate, mi zbog tih svojih dužnosti nismo na mis. Ja se sjećam ovdje, pa vi vrtite one papire pola sata, pa da zapjevate nešto. Niste bili na mis. Ne, to nije misa. Ne treba vrtiti. Treba Isusa naći. Put, istina i život. Ja sam put, istina. Ne to. On, a to je Kalvarija. I onda kaže Isus, ja odlazim i doći ću ponovo vama da vas uzmem k sebi. Idem da vam pripravim mjesto. Dakle, Isus odlazi nakon ove 14. postaje, nakon uskrsnuća i uzašašća, nakon slanja Duha Svetog odlazi i kaže, idem, on ide nama pripraviti mjesto. Pazite, ovdje nam je pokazao kako se pripravlja mjesto za vječnost preko Kalvarije. Ja sjećam, ispovjedao sam jednog čovjeka, to mi je ostalo stvarno u srcu urezano. Jedna obitelj me pozvala u bolnicu i kažu, on se sigurno neće ispovjedati, ali ajde pogledajte. Jer on se 50 godina nije ispovjedao, a dobar neki majstor bio. Pa kažem, ja probat ću, meni se niko nije oteo, osim jedne bake. Kad sam došao u sobu, ležala na krevetu, ja k njoj, ona prema zidu se okrene. Neće ispovjedati. Inače uvijek, tad neće, umrla je bez toga. Ja dođem i kaže, kad se čovjek otvorio, kaže, on meni, imaš ti vremena, imam do ujutru. On je onda se otvorio. Bože, ispovjedi, krasne. Ma krasne ispovjedi, prekrasne. I nakon nekoliko dana taj čovjek premine i zapalo mene da ga ja i pokopam. To je slučaj. I dojdem ja na ukop s njegovim unukom. Činim se da mu je bilo ime Daniel. Kaže on, velečasni, to će biti velik ukop. Kako to? Pa dida moj je poznat čovjek. O meni drago. I ja pred tim ukopom kažem sljedeće. Uzeo sam ključeve i ovako vrtim. Vidite, reko, ove ključeve sam ja dao ovom čovjeku. Da nije se ispovjedio, taj stan bi ostao prazan. Pazite, ima ključeve od stana u nebu. Preko svete ispovjedi. E, to je ta proba prije odlaska u nebo. Proba pred svećenikom koji mu je odriješio u ime Isusa Krista grijehe. To je taj događaj. To je ta vjera. A moram se pohvaliti, to je rijetkost. Ovo nije baš s ovim previše povezano, ali možda i je, ispovjedao sam jednog Srbina. Kako se čovjek krasno ispovjedao. Jer njegovi, nije niko došao, kaže, kad dida umre, dozovite me na ukop. Ja došao, 3 sata sam ja bio kod njega u sobi. Bože, rekao, hvala ti za ovog čovjeka. Ma to je ono kao prsa razdireš i vidiš šta je unutra. To je to. Pripraviti se, pripraviti put. Dragi prijatelji, danas je nedjelja i danas je dan Isusovog uskrsnuća kao i uvijek. I završit ću. Jedan je nekršten dječak. Dakle, mi moramo biti svjedoci. Došao oko župnika, kaže, pred krizmu, ali on nije ni kršten. Ali on će ići na vjeronauk da se za 5 godina krizma. Sve je prihvatio. I onda kaže, velečasni, ja bih volio da vi mene pošaljete u neku obitelj vjerničku, pa da ja na dijelu vidim kako je to biti vjernik. O, župnik se zamislio, kaže, di ću naći takvu obitelj? Muka mu je bila. Gdje da nađem obitelj koja živi vjernički da pošaljem ovo dijete? I nije ga poslao nikuda. Jer vam ovo govori na kojem smo mi stupnju. Čovjek je bio iskren. Kaže, evo, dođi k meni. I ja ti baš mi znam najbolji. Malo gledaj u mene ako ti šta bude koristilo. Da vidiš da li je svećenik vjernik.
svećenik vjernik, svećenik koji ide putem Isusa Krista, to je odličje, to je teško biti. Isuse, oprosti, to nisam takav. Koliko puta pokažem krivi put? Životom svojim, ne da kažem idi tamo, nego ne živim, pa kažem neću ja tako živjeti kod veličasno. Dragi prijatelji, današnje evanđelje je jako zahtjevno. I u ovom, u ovoj šumi, u ovom bespuću, u ovom kad vidimo da se ubija, kolje, kad vidimo da se ratovi vode, zašto se vode? Zapušten je svijet. Živi bez Boga. Živi bez morala. Obitelj nam nije dobra, raspada se, priča mi netko, svaki dan sve više rastavljeni. Pa Bože, ne rastavljajmo se. Pa ko će svjedočiti Krista ako neće obitelj? Ma nemojte da vam bude teško, ne bojte se. Budite ustrajni prema Isusu, s njim surađujete, s njim, on će nam dati snage. Zato, Isuse, ti si rekao da ćeš doći ponovo, vjerujte, ja se bojim tog drugog Isusovog dolaska. Ovo će proći, ali kako će on nas pogledati kad vidi da niko nije mu znoj sa čela obrisao? Nitko nije to trlje iz glave povadio, nego još više čavala grijeha zabijao. Nitko nije živio moralno, neće naći mladost čistu, neće naći brak čist, neće nas svećenike naći čiste. Ma Isuse moj, daj nam sad u ovom zadnjem času pomozi da popravljamo to sve pod hitno i da nađeš ono što si ostavio i da nađeš da smo išli tvojim putem. Amen, hvala Isuse Marija.